iz poslanice probi svetoga Augustina biskupa, neka se naša želja vježba u molitvi. Zašto nas mnoge stvari rastresaju i zašto tražimo što ćemo moliti, bojeći se da ne bismo možda molili kako ne treba? Zašto radije ne kažemo sa psalmistom, za jedno molim gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu gospodnjemu sve dane života svoga, da uživam milinu gospodnju i dom njegov gledam. Tu ne nastaje ni jedan dan dolaženjem i odlaženjem, niti je početak jednoga svršetak drugoga. Svi su dani zajedno bez svršetka ondje gdje ni sam život komu pripadaju ti dani nema svršetka. Da bismo postigli taj blaženi život, sam nas je istiniti život naučio da nam molitva ne bude glagoljiva – kao da ćemo biti bolje usvišani time što budemo govorljiviji. Da molimo se gospodinu koji, kako on sam kaže, zna što nam je potrebno i prije nego smo ga zamolili. Onaj koji zna što nam je potrebno i prije nego smo ga zamolili, potiče našu dušu da shvatimo kako naš gospodin i Bog ne želi upoznat našu volju, koju ne može ne poznavati, nego da se naša želja vježba u molitvama kako bismo mogli primiti ono što nam sprema dati to je veoma veliko ali mi smo maleni i ograničeni da to primimo zato nam pismo kaže raširite se ne budite s nevjernicima pod istim jarmom to što je veoma veliko što oko nije vidjelo jer tamo ne postoji boja što uho nije čulo jer tamo ne postoji zvuk na što ljudsko srce nije pomislilo jer ljudsko srce tamo tek treba prispjeti utoliko ćemo spremnije primiti ukoliko iskrenije vjerujemo čvršće se nadamo i žače ljubimo uvijek dakle molimo stalnom željom u vjeri nadi i ljubavi ali u nekim vremenskim razmacima molimo boga i ričima da tim osjetnim znakovima sami sebe opomenemo i da upoznamo koliko smo u toj želji napredovali i da sami sebe smilije potaknemo da se ta želja poveća Učinak će naime biti tim vredniji što je prethodna želja bila žača. Zato i kaže apostol, bez prestanka molite. To znači, od onoga koji jedini može dati, bez prestanka želite blaženi život koji ne može biti nego vječan.